Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Je svibnja 1940. godine. Nešto veliko sprema se na zapadu Europe. Rat je u Europi počeo 1. rujna 1939. napadom nacističke Njemačke na Poljsku. Bio je to prvi primjer blitzkriega, munjevitog rata. Na zapadu Europe do tog svibnja 1940. vodio se drugi tip rata. Njemački vojnici nazivali su ga Sitzkrieg, britanski phony war ili lažni rat. 9. travnja 1940. rat će doći na sjever Europe. U jednom je danu njemačka vojska okupirala Dansku i na taj je dan počela napad na Norvešku. Ali bila je to samo sporedna predstava. Francuski i britanski vojnici već su mjesecima na zapadu osluškivali što se događa na njemačkoj strani. U noći 9. svibnja 1940. uzduž cijele crte dodira s njemačkim snagama francuske i britanske trupe počele su javljati o komešanju u njemačkoj vojsci. Vojni stroj Hitlerove Njemačke pripremao se na nešto veliko. Tog 9. svibnja 1940. navečer pukovnik Oster, pripadnik njemačke vojne obavještajne službe Abwehr, ugostio u svojoj kući u berlinskom predgrađu Zelandorf pukovnika Sasa, nizozemskog vojnog atašeja. Pukovnici Sas i Oster bili su stari prijatelji i često su se sastajali, ali ova večera od 9. svibnja bit će i posljednja. Oster je znao što Adolf Hitler sprema za zapad Europe. William Shirer u knjizi Uspod i pad Trećeg rajha piše: Ona svinja je otputovala na zapadni front, rekao je Oster Sasu. Ona svinja bio je Hitler. Sas je obavijestio belgijskog vojnog atašeja, a onda otišao u poslanstvo i nazvao Haag. Za tu je priliku ugovorena i posebna šifra i Sas je izgovorio nekoliko naoko bezazlenih riječi koje su sadržavale poruku: sutra u zoru, držite se čvrsto. Tog 9. svibnja 1940. sve njemačke jedinice na zapadu dobile su šifriranu riječ Danzig. Primitak te riječi značio je da sutra, 10. svibnja, rano ujutro, 3 skupine armije pod zapovjedništvom generala von Bocka, von Rundstedta i von Leba trebaju napasti Belgiju, Nizozemsku, Luksemburg i Francusku. Tog 9. svibnja jedan je njemački general napisao ovo pismo svojoj supruzi. Najdraža Lu, napokon se spremamo. Nadam se da nije uzalud. Sljedećih nekoliko dana sve vijesti saznaćeš iz novina. Ne brini se, sve će proći u redu. Ime generala koji je napisao ovo pismo je Erwin Rommel. On je zapovjedao 7. pancer divizijom. Ona je pak bila u sastavu 15. pancer korpusa koji je bio dio 4. armije. Ona je bila jedna od 3 armije koje su činile skupinu armije A pod zapovjedništvom generala Gerda von Rundstedta. Prema Belgiji, Nizozemskoj i Francuskoj bilo je raspoređeno 10 pancer divizija. U samo 6 tjedana njemačka vojska predvođena tenkovima iz tih divizija pregazit će zapadnu Europu, okupirati Nizozemsku, Belgiju i Luksemburg, prisiliti francusku vojsku na kapitulaciju i izbaciti britansku vojsku s europskog kontinenta. Rommelova divizija u tih će 6 tjedana dobiti nadimak Sablasna. Njega će prozvati vitezom apokalipse.
U sljedeće 2 emisije govorit ćemo o tome kako je francuska vojska, do tada smatrana za najjaču u Europi, zajedno sa svojim saveznicima tako brzo u kasno proljeće i rano ljeto 1940. izgubila rat. Naš sugovornik je Robert Barić, pomoćnik vojnog savjetnika predsjednika Republike Hrvatske. Desetog svibnja 1940. u 4 sata i 30 minuta postrojbe njemačke vojske krenule su u napad na zapadu Europe. S prvim svjetlom poletjeli su zrakoplovi Luftwaffe. Transportni zrakoplovi tipa Junkers 52 prevozili su prema srcu Nizozemske elitnu 22. padobransku diviziju. Bombarderi su uzletjeli kako bi položili mine u La Manšu, napali zrakoplovne baze u Nizozemskoj, Belgiji i Francuskoj, razorili ključna željeznička i cestovna čvorišta duboko u Francuskoj. Toga 10. svibnja njemačke posebne postrojbe zauzeće ključnu belgijsku tvrđavu Eben-Emael. Padobranci će zauzeti mostove na estuariju rijeke Mas. Britanske i francuske trupe pokrenut će se prema obrambenoj crti Deal na potezu od Antwerpena do Namura. Winston Churchill postao je britanski premijer. Ali tog 10. svibnja ključni su se pokreti događali daleko od borbenih crta. Iznad Ardena, šumovitog platoa koji se protezao preko vojvodstva Luksemburg i dijela Belgije i Francuske, letjeli su lovački zrakoplovi Luftwaffe kako bi zaštitili od napada iz zraka željeznu šaku njemačkog napada, pancer divizije koje su se kretale prema najslabijoj točki savezničke obrane. Vojni povjesničar, satnik Basil Liddell Hart u knjizi Druga strana brda piše: Prije zore 10. svibnja najveća dotad viđena koncentracija tenkova okupila se uz granicu s Luksemburgom. Zadatak ju je bio da projuri kroz tu državu i onda kroz belgijski dio Luksemburga dođe do francuske granice kod grada Sedana, udaljenog 70 milja. Ta koncentracija tenkova, sastavljena od 3 pancer korpusa, bila je podijeljena u 3 bloka ili sloja. Prva 2 su činili tenkovi, treći je činilo motorizirano pješaštvo. Prethodnicom je zapovjedao general Guderian, najveći njemački stručnjak za tenkovsko ratovanje. Cijelinom je zapovjedao general von Kleist. Živi opis te koncentracije tenkova dao mi je Kleist. Da je pancer grupa napredovala po samo jednoj cesti, njezin rep bi se protezao sve do Königsberga u istočnoj Pruskoj, a glava bi joj bila u Triru. Jedanaestog svibnja dio tih divizija pod zapovjedništvom generala Heinza Guderijana uspije prijeći preko rijeke Semois. Francuske i britanske trupe zauzimale su položaje na obrambenoj crti u Belgiji. Luftwaffe je uništila nizozemsko ratno zrakoplovstvo. Sljedećeg dana njemačke trupe došle su do Zuiderzea. Belgijska vojska počela je s povlačenjem. Rommelova divizija došla je do mjesta Hu i tu prešla rijeku Mezu. Guderijanovi tenkovi izbili su na Mezu kod Sedana. Onda je svanuo 13. svibnja. U sljedeće 3 dana francuska vojska će se slomiti. Oko Sedana, slabe točke francuske obrane, počele su se okupljati njemačke pancer divizije. Sedan je branila francuska 55. pješadijska divizija, koja je bila u sastavu druge armije. Bila je to divizija B razreda, sastavljena od uglavnom starih rezervista. Oni će tog 13. svibnja upoznati svu stravu novog načina ratovanja. Julian Jackson u knjizi Pad Francuske piše: Riječima generala Ribija, zamjenika načelnika stožera druge armije. Topnici su prestali pucati i bacili su se na zemlju. Pješaštvo se zgurilo u svojim rovovima, omamljeno od eksplozija bombi i urlika obrušavajućih bombardera. Njihova jedina briga bila je da drže glavu dolje. 5 sati ove noćne more bilo je dovoljno da uništi njihove živce i oni su postali nesposobni za djelovanje prema neprijatelju. Jedina značajnija materijalna posljedica višesatnog bombardiranja kojeg su izvele posade jurišnih bombardera tipa Junkers 87 zloglasnih štuka bila je da su uništene francuske telefonske veze. Ali nematerijalne posljedice bile su velike. Julian Jackson donosi ovo svjedočanstvo francuskog vojnika.
150 njemačkih zrakoplova, od toga zastaje dah. I buka njihovih motora je golema, a onda dolazi onaj nevjerojatni vrisak koji u komadiće reže živce. Onda dolazi kiša bombi, i to traje i traje i traje. Ne može se vidjeti niti jedan francuski ili britanski zrakoplov. Gdje su k vragu oni? Moj susjed, mladi dečko, plače. Živci su napeti. Malo je ljudi pogođeno, ali njihova su lica izobličena. Nakon štuka došli su tenkovi, topništvo i motorizirano pješaštvo, koordinirani i uvježbani za napad na slabu točku obrane. Pored toga u francuskoj vojsci kod Sedana počeli su kružiti i glasine o dubokim prodorima njemačkih tenkova. Julian Jackson piše. Zapovjednik 55. pješačke divizije general Lafontaine, koji je bio na zapovjednom položaju iza Bilsona, sela udaljenog 45 km od Sedana, čuje viku. Izašao je van kako bi vidio što se događa. General Leruby je ispričao ovu priču. Val prestravljenih bjegunaca, topnika i pješaka u automobilima ili pješice, mnogi bez oružja, jurio je niz cestu. Vikali su, tenkovi su u Bilsonu. Neki su pucali iz pušaka poput luđaka. Časnici su bili pomiješani s vojnicima. Vladala je masovna histerija. Do 15. svibnja kombinacija napada iz zraka, koordiniranih udara pancer divizija i glasina slomili su obranu oko Sedana. Dan prije kapitulirala je Nizozemska. Uderijanovi tenkovi prodrli su duboku pozadinu francuske vojske i krenuli su prema La Manšu. Romalova sablasna divizija probijala se prema Philippevilleu. Britanske i francuske trupe u Belgiji bile su pred okruženjem. Tog 15. svibnja dogodilo se nešto što Julian Jackson ovako opisuje. U rano jutro 15. svibnja, 5 dana nakon što su Nijemci pokrenuli svoju ofenzivu na zapadu, Winstona Churchilla je probudio telefonski poziv Paula Reynaud'a, francuskog premijera. Churchill poziv ovako opisuje. Govorio je engleskim jezikom i bio je očito pod stresom. Poraženi smo, izgubili smo bitku. Rekao sam, pa sigurno se nije to moglo dogoditi ovako brzo. Ali on je odgovorio, fronta je slomljena kod Sedana. Oni u velikom broju s tenkovima i oklopnim vozilima kuljaju kroz tu rupu. Kako se Francuska, koja je do tada važila za najjaču vojnu silu u Europi, slomila za par dana. Bitke će do duše potrajati još tjednima, ali tog 15. svibnja Francuskoj je zadan udarac od kojeg se ona nije oporavila. Belgija će kapitulirati krajem svibnja, tada će početi evakuacija britanskih trupa. 22. lipnja u vagonu u kojemu je potpisano primirje kojim je završen Prvi svjetski rat, francusko izaslanstvo potpisalo je ponižavajuće primirje. Zašto je tako brzo Francuska kolabirala? Razloge za taj poraz iz svibnja i lipnja 1940. treba potražiti u Prvom svjetskom ratu, govori Robert Barić. Ukratko, Prvi svjetski rat je bio jedan užasan šok za Francusku. Broj ubijenih vojnika, premda je Francuska bila na strani pobjednica, je bio 1.220.400 vojnika ubijeni, 260.000 nestalih, te 3.594.000 vojnika koji su bili ranjeni, od kojih su mnogi ostali invalidi. To se radilo o populaciji od starosti negdje od 18 pa do 40 godina, znači ono praktično najproduktivniji dio stanovništva. Osim toga, sjever Francuske je bio okupiran i bio je ekonomski opustošen, razoren nakon rata. To je jednostavno bio šok koji ima utjecaj na francusku javnost, političare i na vojni vrh. Tako nešto se nije smjelo više ponoviti. Francuska, iako je 1934. godine odlučila krenuti u proces prenaoružavanja, kada je vidjela što se događa u Njemačkoj, praktično do 1938. godine nije urađeno zapravo ništa ozbiljnije. Što se dogodilo? Prvo, u Francuskoj je postojalo baš zbog tih ogromnih gubitaka i strahovito jako proturatno raspoloženje. To se vidjelo u francuskoj politici, u francuskoj kulturi. I sad dolazimo praktično do političkog života Francuske, koji je zapravo u 30. godinama bio obilježen ponovno izbijanjem dubokih podjela u francuskom društvu, koje su zapravo postojali još od razdoblja Francuske revolucije. Ako pogledate razdoblje, dakle, politički život od Francuske od tada
pa do izbijanja Drugog svjetskog rata, možete stalno vidjeti da tu su bili suprotstavljanja. Dakle, katolici protiv antiklerikalaca, socijalisti protiv desnice, republikanci protiv monarhista. Francuska treća republika nastala je 1875. godine. Poglavar države bio je predsjednik republike kojeg je parlament birao na mandat od 7 godina. Njegove su ovlasti bile ceremonijalne. U Francuskoj je zbog bonapartizma dugo vremena vladao zazor od moćnih ljudi s velikim ovlastima. Georges Clemenceau, jedan od najistaknutijih političara Treće republike i premijer u najtežim danima Prvog svjetskog rata, zastupnike je pred izbor novog predsjednika savjetovao ovim riječima: glasajte za najglupljeg. Prava je vlast bila u parlamentu. Brojne stranke i sukobi između njih doveli su do toga da je prosječan život vlade bio 9 mjeseci. Sukobe između starih sukobljenih skupina malo je doduše ublažio rat, ali ti su sukobi još uvijek tinjali. Julian Jackson piše: Konzervativci su se skandalizirali kada je 1919. predloženo da se tijelo neznanog vojnika pokopa u Panteonu, koji je bio mjesto za ukop francuskih republikanskih heroja. Što, pitali su konzervativci, ako je vojnik bio katolik ili monarhist? Na kraju, tijelo je bilo pokopano ispod trijumfalnog luka. Sukobe će dodatno raspiriti oktobarska revolucija. Tada će početi žestoki sukobi između desnice i ljevice. Baš u tom razdoblju kada je trebalo početi prenaoružavanje bio je opći kaos na političkoj francuskoj sceni. 1934. je srušena Daldijeva vlada lijevog centra, onda je došla desna vlada, onda je došla vlada Narodnog fronta Blumova. To je bio razdoblje također ekonomskog kaosa, velikih štrajkova. Zanimljivo, Blumova vlada je napokon i nacionalizirala recimo zrakoplovnu industriju, koje je tad bilo deseci manjih tvornica koje nisu bile sposobne napraviti plan prenaoružanja francuskog ratnog zrakoplovstva, ali jednostavno taj kaos koji je vladao, koji ipak nije bio toliko veliki da bi vodio, kako se kasnije bile tvrdnje, raspadu Treće republike, ali bio je dovoljno velik da doslovce jednostavno odloži sve te potrebne korake. A što je još važnije, on je zapravo negativno utjecao i baš u tom trenutku na traženje saveznika vani. Jer tu se tad postavilo pitanje što da radimo s Njemačkom. Da li da idemo protiv nje, što je recimo politika vlade Narodnog fronta Bluma bila otvoreno pripremamo se za rad s Njemačkom, ili idemo probati neki dogovor, što je tražila zapravo desnica. Ali što je još važnije, to je bilo i razdoblje kada je Francuska očajnički nastojala konačno napraviti ponovno savez sa Velikom Britanijom. Jer tu sad dolazimo do činjenica da je Francuska, dakle, od kraja Prvog svjetskog rata pa sve do tada njezina velika strategija nije se pokazala uspješna. Na općim izborima u studenom 1919. nadmoćno je pobjedio desni nacionalni blok. On je namjeravao provesti Versajski sporazum do zadnjeg slova, ali Velika Britanija željela je ublažiti uvjete mira kako bi Njemačka opet stala na noge. Francuski premijer Aristide Briand, koji inače 11 puta bio biran za premijera, htio je postići kompromis s Britanijom. Toga je koštalo mjesta premijera. Naslijedio ga je Raymond Poincaré, koji je u Rursku oblast uputio trupe i inženjere koji su silom trebali naplatiti štetu. Godine 1924. na izborima je pobjedio kartel, koalicija lijevih stranaka. Onda je izbila teška financijska kriza. One su bile akutne u Francuskoj, ali ova je bila pojačana potrebom plaćanja ratnih kredita i povećanim porezima kojima je plaćena intervencija kako bi se od Njemačke naplatila ratna šteta. Desnica se vratila na vlast 1926. Poincaré je uspio smiriti bankare, smanjio je proračun, povećao poreze. Nazvali su ga spasiteljem franka, ali spasitelj je umro 1929. Francuska je tada očajnički tražila saveznike, jer u Francusku su bili svjesni, a to je rat pokazao, da Francuska sama ne može izdržati dugotrajni rat sa Njemačkom. Francuska je 1939. imala 20 milijuna stanovnika manje nego Njemačka. Prva nada naravno je bila da će SAD ostati involvirane u europske pitanja, ali to već 1919. godine to otpada. Republikanska stranka u SAD-u ruši Woodrow Wilsona, njegovu platformu i gotovo. SAD se povlače i neće se vratiti sve do izbijanja Drugog svjetskog rata.
Naravno, u takvoj situaciji ostao je savez sa Velikom Britanijom. Ali nemojmo zaboraviti da je početak 20. godina i za Veliku Britaniju jako teško stanje. Prvi svjetski rat je bio katastrofalan za britansku ekonomiju. Svi kažu da je u tom trenutku zapravo počinje opadanje britanskog kolonijalnog imperija. Jednostavno, Britanija je tada imala strateški problem kako obraniti taj ogromni imperij u kojem sunce zbilja doslovce nikad nije zalazilo. U tom kontekstu jednostavno Velika Britanija u 20. nije bila zainteresirana ni za kakvo davanje garancija Francuskoj, a ni za kakvo involviranje u politiku u Srednjoj Europi, posebno u kažnjavanje Njemačke. Jer Britanci su smatrali da Francuzi tu pretjeruju. U prosincu 1933. otkriveno je da su vrijednosnice koje je izdavala kreditna organizacija koju je osnovao Aleksandr Stavisky bezvrijedne. Stavisky je u siječnju sljedeće godine nađen mrtav. Policija je tvrdila da je riječ o samoubojstvu. Desnica je pak vjerovala da je on ubijen kako bi se prikrilo da su u taj skandal umješani neki ministri i zastupnici. Što se kasnije dogodilo, piše Bury u svojoj povijesti Francuske od 1814. do 1940. Ulične demonstracije održane su u Parizu 12., 22. i 27. siječnja 1934. kada je premijer Chautin dao ostavku. Njegov nasljednik Daladier pokušao je stvoriti nadstranačku koaliciju, ali susreo se s pasivnim neprijateljstvom desnice. Kako bi osigurao većinu, otpustio je Šljapea, prefekta pariške policije, kojeg su prezirali socijalisti zbog njegovih desničarskih pogleda. Prefektovo otpuštanje dovelo je 6. veljače do velikih demonstracija koje su organizirali Desničarska liga i njezini saveznici u Skupštini i Municipalnom vijeću Pariza. Demonstranti su krenuli prema trgu Concorde, gdje su pokušali probiti policijski kordon koji je štitio zastupnički dom. Policija je onda otvorila vatru. Ubijeno je 14 demonstranata, ozlijeđeno ih je 600. Afera Stavisky samo je raspalila sukob između desnice i ljevice. Desnica je bila bijesna zbog ubojstava njezinih pristaša, ljevica na čelu sa socijalistom Leonom Blumom bila je uvjerena da su ti događaji trebali biti uvod u državni udar, nakon kojega bi bila ukinuta republika. Francuska je krenula sa ambicioznim projektom stvaranja saveza sa državama Srednje i Istočne Europe. Dakle, Poljska, Čehoslovačka, Mađarska, Rumunjska, Bugarska, pokušaj da se tu ponovno napravi mala antanta. Ukratko rečeno, to nije uspjelo jer jednostavno i sama Francuska nikad nije bila spremna uložiti nije ih zapravo ni imala financijska sredstva koja bi omogućila taj savez. Znači, ne samo davanje oružja svojim saveznicima, već i davanje ekonomskih jamstava, povoljnih kredita. To nije išlo. Dalje tu je bio pokušaj sa Italijom. Kratko rečeno, ni to nije dalo rezultata. Mussolini je jednostavno jasno pokazao da je jako zainteresiran za francuske kolonijalne posjede u Sjevernoj Africi, što se Francuzima naravno nije sviđalo. A tu je dodatno puklo sredinom 30. godina kada su Britanci koji su se počeli više aktivirati tada isto nisu bili zainteresirani za bilo kakvo zaoštravanje odnosa sa Italijom. Su oni računali da bi Italiju mogli dobiti u savez i tada su doslovce Francuzima rekli da ne zaoštravaju previše odnose bez obzira na Abisiniju i na talijansku okupaciju Etiopije. Jednostavno, francuska velika strategija je bila doslovce sredinom 30. godina u rasulu. Francuska je podnijela velike žrtve u Prvom svjetskom ratu, ali njezina je vojska uspjela u nizu ogromnih bitaka zaustaviti njemački vojni stroj. Ta je pobjeda skupo plaćena. Za pobjedu je trebalo unovačiti 8 milijuna Francuza. Njih 1.300.000 je poginulo. 1 milijun Francuza ostali su bogalji. Industrijska proizvodnja pala je za 60% u odnosu na zadnju godinu prije rata. Francuska je bila pobjednica, najjača kontinentalna sila. Ali bila je to lažna slika i mnogi su političari znali da je ta slika lažna. Georges Etienne Bonnet, radikalni socijalistički političar i ministar vanjskih poslova u vladi Eduarda Daladiera, koja je s Hitlerom sklopila Münchenski sporazum, uoči sklapanja tog sporazuma jednom je novinaru izjavio: Prestanimo se igrati heroja. Mi zato više nismo sposobni.
Britanci više neće s nama. Lijepo se igrati žandara Europe, ali ako se tako budemo igrali, onda trebamo nešto više od dječjih igračaka, lisica od papira i zatvora od kartona. Francuska si više ne može priuštiti krvavu kupku iz 1914. Naša demografija svakoga dana pada. U drugoj polovini 30. godina činilo se da će u Francuskoj, kao i u Španjolskoj, doći do građanskog rata. U takvoj situaciji nikome nije bilo do skupog naoružavanja i suprotstavljanja Hitlerovoj Njemačkoj. Pored toga, u Francuskoj je jak bio pacifizam. Veliko ubijanje od 1914. do 1918. mnogima je zgadilo svaku pomisao na novi rat. Francuzi su bili zapravo šokirani modernom vojnom tehnologijom, posebno u obrani. Jer ako se pogleda 14. onaj niz bitaka vođenih u kasno ljeto na francusko-njemačkoj granici, gdje su Francuzi očekivali, doslovce su marširali u onim odorama koje su još uvijek bile jako šarene i gdje ih je onda dočekalo moderno topništvo, mitraljezi i nanijelo im teške gubitke. Jednostavno to je ona tad bila taj kult ofenzive koji je vladao na početku Prvosvjetskog rata, da je ono jednostavno moral vojnika će nadmašiti bilo kakvo tehnološko sredstvo. Ta je nažalost dogma bila prisutna svugdje po francuskoj vojsci. Onda je došao Verden. Ti užasni gubici obje strane, međutim, Njemci nikad nisu probili fortifikacije kod Verdena. Oni su zauzeli neke vanjske utvrde, ali to je se čvrsto držalo. I dakle, to se pokazalo, dakle, moderna tehnologija omogućila je jačanje obrane u odnosu na napad. To se vidjelo 14. do 16. sve francuske ofenzive su završile bez ikakvih rezultata sa ogromnim ljudskim gubicima. Na kraju, katastrofalni neuspjeh Nivelove proljetne ofenzive 17. godine, dakle, kad su se susreli sa njemačkim revolucionarnim sustavom obrane po dubini, jer prije toga manje više to je bilo jedna pomoć, jedna glavna linija i to je sve. A Njemci su napravili moderni sustav obrane po dubini, prvo su se nalazile prednje položaji, utvrđeni bunkeri, nakon toga je došla prvobremena linija koja uopće nije bila zaposjednuta. Vojnici su tek po završetku topničke pripreme ju zaposjedali i borili se, onda je došla glavna obrambena linija, a onda su još došle iza nje. Jednostavno to je bio šok za Francuze. Poslije toga su i Francuzi i Britanci usvojili tu metodologiju. Dakle, rečeno je primat je u obrani, a ne u napadu. Do 1936. godine Francuska je odgađala ponovno naoružavanje. Onda je u ožujku te godine nacistička Njemačka s vojskom ušla u Rursku oblast. Vlada Narodnog fronta je u rujnu 1936. objavila da je spremna za naoružanje dati 14 milijardi franaka. Između ostalog, vlada je planirala proizvesti 3200 tenkova. Nakon pripajanja Austrije, francuska vlada je za 4-godišnji program naoružavanja izdvojila još 12 milijardi franaka. Godine 1938. trećina proračuna odlazila je na vojsku, ali postojao je niz prepreka za ponovno naoružavanje. Nakon godina štednje i slabih investicija, francuska industrija naoružanja nije mogla ispuniti nova očekivanja koja su stavljena pred nju. Godine 1934. strojevi u francuskim tvornicama bili su u prosjeku 13 godina stariji od onih u Njemačkoj. U tvornici Hotchkiss komadi su ručno dovršavani s turpijama, kao da je 1890. Da stvari budu gore, vojska se nije najbolje razumjela u ekonomiju i proizvodnju oružja. Francusko oružje nije bilo loše, bilo ga je u velikim količinama. Problem je bio u tome što je francuski vojni vrh planirao na čudan način to oružje upotrijebiti u novom sukobu s Njemačkom. Iskustva iz prošlog rata bila su ključna u formuliranju nove doktrine francuske vojske. Da, obrana je jaka, ali ona se može slomiti, ali kako? Tako da moramo napraviti jaki obrambeni sustav koji će dočekati napad neprijatelja i slomiti ga, a onda idemo polako metodički u napredovanje. To napredovanje mora biti centralizirano, nema tu inicijative za niže postrojbe, to će vojna zapovjedništva na razini čak ne ni divizije, nego korpusa i armije detaljno reći kako i dalje. Topništvo je odlučno, bez topničke paljbene potpore ne možemo ništa. Dakle, to mora biti pažljivo,
jasno napredovanje u skokovima. I to je sada bio ključ francuske vojne doktrine metodološke bitke La Bataille Conduite, koja je objavljena 1921. godine i dopunjena 1936. godine. Dakle, bit je povećana paljbena moć vojnog naoružanja dala je odlučnu prednost obrani u odnosu na napad, a topništvo je tu bilo središnje. Ali, kad razvijemo protivnika, mi moramo ići naprijed kroz snažnu i centraliziranu kontrolu od strane nadređenih viših stožera, da se izbjegnu one situacije koje su bile između 14. i 18. ogromni gubici. Napredovat će se u malim skokovima, negdje dužini do 5 km, nakon čega će pješaštvo stati, sačeka topništvo, onda će se opet napraviti topnička priprema i idemo dalje. Znači onako kako su 18. godine Francuzi i napredovali na zapadnom frontu. To je dosta se išlo do toliko toga da je doktrina metodološke bitke propisala tablice gdje je precizno rečeno koliko mora gustoća paljbe, minobacača, haubica, protuoklopnih topova, koliko mora se koncentrirati na odsjeku fronte od kilometara vrste tih oružja. Ta doktrina jednostavno gušila svaku inovativnost. U svibnju 1920. godine skupina vojnih časnika na čelu s maršalom Josephom Joffrom, herojem koji je francusku vojsku vodio u odlučnu pobjedu u bitkama na rijeci Marni 1914. kada je zaustavljen njemački prodor prema Parizu, podnijela je prijedlog za stvaranje niza utvrđenih zona koje bi se protezale od Sjevernog mora do Alpa, iza kojih bi se francuska vojska mogla mobilizirati i čekati na povoljan trenutak za napad na neprijatelja. Sljedeće godine još jedan vojni heroj iz Prvog svjetskog rata, maršal Philippe Pétain, glavni inspektor francuske vojske, iznio je novi plan. Uzduž Rajne pa do sjeverne francuske granice kod Thionvilla na rijeci Moselle trebalo je sagraditi niz stalnih utvrđenja. Zapadno od te granice u Ardenima nije trebalo graditi utvrđenja jer je prema Pétainu to bio teško prohodni teritorij. Granica dalje na zapad prema La Manšu trebala bi se braniti u Belgiji. Do 1927. postignut je opći konsenzus da bi se na granici Francuske s Njemačkom trebao sagraditi lanac stalnih utvrđenja. Godine 1929. ministar rata postao je čovjek po kojemu će biti nazvan taj lanac utvrda. Ime tog ministra je André Maginot. Pošto velika strategija nije uspjela, onda se postavilo pitanje, očito ćemo se morati boriti ovdje. Šta će biti s Britancima, vidjet ćemo. I tada je došla ta ideja, dakle, stvorimo obrambenu liniju, utvrđenu obrambenu liniju od švicarske granice do granice sa Luksemburgom, koja će spriječiti bilo kakav bočni udar od strane Njemaca. I da razvijemo snage koje će u slučaju rata jednostavno ili braniti granicu na sjeveru, ili još bolje prijeći granicu i u Belgiji zaustaviti njemački napad. To je bilo lakše od time da je 1920. godine sa Belgijom sklopljen vojni savez i da su do 1936. godine obje zapovjedništva, obje vojske planirana obrana. Ali, kako sada prebaciti borbu u Belgiju? Prvo je bilo su ideje da se proširi Maginotova linija koja je izgrađena od 30. do 37. godine do mora, do kanala La Manche, to je do Atlantika, međutim to je odbačeno. Iako vrlo je gusto bilo, mislim, 32. godine s jednim glasom u Vrhovnom vojnom savjetu protiv produženja je reklo se nećemo produživati liniju. Prvo, taj korak bi tražio strahovito velika financijska sredstva, jer bez obzira koliko je Maginotova linija koštala na ovom dijelu, to je sad bilo, to je ovaj nizozemski močvarni teren, posebno na Flandriji, što se u Prvom svjetskom ratu pokazalo kao jako komplicirano iskopati rovove. Dakle, to bi barem udvostručilo cijenu gradnje. Drugo, Belgija je saveznik Francuske, to bi bilo nepovjerenje prema Belgiji. I odustalo se. Umjesto toga odlučeno je da se razviju oklopne postrojbe, ali u skladu sa doktrinom metodološke bitke. U prosincu 1914. mladi časnik u britanskim kraljevskim inženjercima Ernest Winton predložio je izgradnju vozila koje bi se moglo kretati po svim terenima, koje bi bilo oklopljeno kako bi se ljudi u njemu zaštitili od metaka i koje bi imalo neko oružje kako bi se na točki napada mogla povećati vatrena moć snaga za proboj. Swinton je predložio izgradnju takvog vozila kada se na zapadnom frontu susreo s naizgled neprobojnim sustavom rovova i bodljikave žice. John Keegan u povijesti Prvog svjetskog rata piše: Ideja nije bila potpuno nova.
Anticipirao ju je, na primjer, A.G. Wells u svojoj priči iz 1903. godine. Nije bila nova ni tehnologija. Vozilo sposobno za kretanje po svim terenima napravljeno je 1899. Do 1905. u poljoprivredi su se počela koristiti vozila s gusjenicama umjesto kotača. Ratna kriza spojila je tehnologiju i viziju. I rad Swintona i suradnika Alberta Sterna i Maria Swittera uz potporu Winstona Churchilla doveo je do ploda, prototipa tenka nazvanog Maleni Vili. U siječnju 1916. proizvedeno je vozilo koje je bilo puno veće i imalo je top. Nazvano je Majka. Do rujna sagrađeno je 49 takvih vozila. Imali su ime Mark 1 i bili su nazvani tankovi, spremnici, kako bi se zavarali njemački špijuni. Prvi su put upotrebljeni sredinom rujna 1916. u bici na rijeci Somi, između sela Flers i Courcelette. Kada su prvi put upotrebljeni, izazvali su stravu među njemačkim vojnicima. Bilo je jasno da je tank korisno oružje, ali kako ga upotrijebiti? To je bila dilema s kojom su se susrele sve vojne organizacije u međuratnom razdoblju. Šta je uloga tenka i oklopnih postrojbi? Da li potpora pješaštvu ili samostalno djelovanje? Tu su se rasprave vodile i u Francuskoj. Ali ova doktrina metodološke bitke jasno je rekla uloga tenkova je potpora pješaštvu. I gotovo. I u skladu s time su se razvijale i oklopne snage i motorizacija vojske. To se vidjelo i u razvoju doktrine oklopnog ratovanja. Prvo, često se navodi da je francuska vojska tek 1939. godine formirala svoju prvu oklopnu diviziju. To nije točno, jer Francuzi su već u listopadu 1933. donijeli odluku o formiranju prvih oklopnih formacija. To je bila takozvana DLM divizije, Division Légère Mécanisée, odnosno lake mehanizirane divizije. O čemu se radi? To su bile divizije popunjene lakim i srednjim tenkovima koje su trebale uraditi sljedeće funkcije. Pri napredovanju pješačkih snaga u Belgiji one su trebale štititi bokove tih snaga i služiti kao prethodnica u izviđanju i vođenju one borbe kao prethodnica u borbi sa protivničkim snagama. U biti to su bile tradicionalne zadaće konjice koje su te mehanizirane divizije preuzele. Tu su dakle došli uglavnom laki tenkovi. Od lakih i srednjih tenkova se očekivala ta potpora pješaštva, a ostalom laki tenkovi su bili, lako ih je bilo za proizvesti u odnosu na srednje i teške tenkove i zato su Francuzi čak imali dva tipa lakih tenkova, što je bilo to potpuno neracionalno, dakle Renault R35 i Hotchkiss H35-39. Veliki dio zapovjednika i političara nije znao što će s tenkom. Teoretičari ratovanja poput Britanaca Johna Fredericka Fullera i Basila Liddella Harta predlagali su da se on upotrebi kao odlučno oružje koje se treba koristiti u velikom broju okupljeno u posebnim tenkovskim divizijama. Malo je tko prihvatio tu ideju. Na nesreću Europe jedino je Adolf Hitler uvidio puni potencijal novog oružja. Pionir tenkovskog ratovanja Heinz Guderian je na poligonu Kummersdorf u siječnju 1934. izveo pokaznu vježbu svojih motoriziranih trupa. Bili su to samo modeli tenkova, ali Hitler je navodno, kada je vidio tu vježbu, rekao: to je ono što hoću, to želim imati. Hitler nije pružio punu potporu Guderianu i njegovim inovatorima. Puni potencijal tenka uvidio je tek kada su oni 1939. u par tjedana uništili poljsku vojsku. Ali njemačka je vojska početak rata dočekala s najrazvijenijim tenkovskim postrojbama. Njemački tenkovi nisu bili bolji od francuskih, ali te su tenkove njemački časnici i vojnici bolje upotrebljavali. I oni su, dakle, nakon što su Njemci svoje pancer oklopne divizije u svibnju 1937. pokazali prvu tu diviziju na paradi javno, odlučeno da se formiraju takozvane DCR divizije, Division Cuirassier de Reserve. Dakle, to su rezervne oklopne divizije, ali već i taj sam naziv je govorio problem. To nije bila kao ni ove divizije formacija koja je trebala napraviti proboj protivničke obrambene linije i onda napredovati samostalno. To je bila postrojba s teškim tenkovima. Da, to su bili tenkovi B1 i B1 bis, tada najbolji teški tenkovi ne samo u zapadnom na svijetu, ali ona je trebala pružati potporu pješaštvu. I kada je krenula bitka 40. nijedna od te tri teške divizije nije poslana u Belgiju, sve su one bile ostavljene u pričovi i sve su bile uništene u bitkama kod Sedana. Počeli su poslije Poljske se drukčije razmišljati, ali bilo je prekasno. Jer nije to samo problem napraviti jednu diviziju.
Trebalo je razviti doktrinu njene upotrebe na taktičkoj razini. Trebalo je riješiti pitanje komuniciranja. Njemci su recimo napravili koordinaciju oklopnih snaga i Luftwaffe fantastičnu taktičku, što će biti presudno u bitci za Francusku, gdje će Luftwaffe zamijeniti doslovce klasičnu topničku potporu. To Francuzi nisu radili. I napokon, francuske divizije su bile brojčano dvostruko slabije od njemačkih. Njemačka je jedna pancer divizija imala 320 tenkova, a Francuska samo 160. U njemačkoj vojnoj povijesti postoje dvije zanimljive činjenice. Časnik koji je najviše utjecao na vođenje Prvog svjetskog rata umro je godinu dana prije njegovog izbijanja. S mjesta načelnika glasovitog njemačkog generalštaba otišao je 7 godina prije početka Prvog svjetskog rata. Ime tog časnika je Alfred von Schlieffen. General koji je najviše utjecao na način njemačkog vođenja Drugog svjetskog rata umro je 3 godine prije njegovog izbijanja. S mjesta prvog čovjeka vojske umirovljen je 10 godina prije početka Drugog svjetskog rata. Tog časnika ovako opisuje Walter Görlitz u svojoj povijesti njemačkog glavnog stožera. Za pruskog časnika i junkera on je pokazivao tragove krajnje liberalnog obrazovanja, na tragu kršćanskih i humanističkih tradicija. Njegovi interesi bili su široki. Poznavao je svijet i većinu svojih odsustva proveo je putujući po Španjolskoj, Engleskoj, Francuskoj, Sjevernoj Africi i Indiji. Poput većine časnika u glavnom stožeru bio je protiv parlamenta i liberala. Taj je časnik slavu stekao kao načelnik stožera generala Augusta von Mackenzena, koji je 1915. s njemačko-austrijskom 11. armijom kod Görlitze Tarnova nanio ruskoj vojsci poraz od kojeg se ona nije oporavila do kraja rata. Von Mackensen je za to dobio čin feldmaršala, a taj časnik reputaciju koja mu je omogućila da dođe na čelo njemačke vojske nakon završetka Prvog svjetskog rata. Uvjeti mira u Versaju bili su teški za njemačku vojsku. Izgubila je pravo čak i na svoj slavni generalštab. Taj će časnik od vojske, koja je smjela imati samo 100.000 vojnika, napraviti jezgro budućeg vojnog stroja koji će pregaziti skoro cijelu Europu. Ime tog časnika je Hans von Seeckt. Hans von Seeckt je između 1920. i 1926. udario temelje kroz razvoj Reichswehra u ono što će postati Wehrmacht njemački u 30. godinama. O čemu se radilo? Von Seeckt je uočio pravilno, prvo što treba razbiti je kompletno onaj stari pruski aristokratski časnički korpus. To je cijela priča kad se posmatra razvoj njemački od 870. pruske vojske koja je prerastala u Njemačku. To je bilo stalno suprotstavljanje te tradicionalne pruske vojničke kaste koja se zapravo i kroz te zagovaranja klasičnih tradicionalnih načina ratovanja, recimo konjice u odnosu na topništvo i pješaštvo, zapravo borila protiv socijalnih promjena koje su tada bile i u imperijalnoj Njemačkoj rađene. Ali kratko rečeno, von Seeckt je bio svjestan, ako ne stvori inovativnu vojnu kulturu, on neće moći stvoriti zametak buduće vojske. I ono što je on prvo uradio je da je organizirao sustav obrazovanja i edukacije časnika koji je išao na to na preispitivanje i definiranje novih rješenja. To je recimo u zapovjednoj stožernoj školi Kriegsakademie je organizirao program gdje su svi polaznici, a to je časnici, a to je bio izuzetno rigorozan program odabira časnika koji će ići u Kriegsakademije, prolazili kroz zahtjevna rješenja. To su bili taktički problemi. To je bilo učenje. Poticalo se jednostavno inovacija i to inovacija na najnižoj razini. Jer Seeckt je bio svjestan, to je bila i jedna od pouka koju su Njemci odmah shvatili, da idući vojni sukob će tražiti doslovce odlučivanje na razini, dakle, satnija bojna, znači niži časnici odmah, koji neće imati vremena tražiti od viših zapovjedništva šta da rade, nego će morati sami u okviru općeg plana donijeti odluku. To je ono decentralizacija zapovjedanja koja je dan danas jedan od temelja moderne ratne vještine. Hans von Seeckt imao je brojna ograničenja u stvaranju nove vojske. Reichswehr nije smio imati zrakoplovstvo, tenkove. Von Seeckt je svoje časnike slao u Japan, Kinu, pa čak i u Sovjetski savez, kako bi se mogli vježbati na novoj tehnici. Ali njegov najvažniji doprinos bila je doktrina novog rata. Za razliku od francuske vojske, u Reichswehru poticala se inovacija i suprotstavljanje mišljenja, govori Robert Barić. Drugo, ali što inovirati?
Za razliku od Francuza, Njemci su ozbiljno shvatili da moraju napraviti detaljnu analizu uzroka poraza u Francuskom ratu. Von Sekt je organizirao 57 odbora u radu kojim je radilo više od 400 časnika koji su analizirali svako područje vojne vještine i vojne tehnologije. Vrlo, vrlo detaljno. Rezultat toga je bilo 28-29 jedno 15 tomova povijesti Prvog svjetskog rata koje dan danas treba pročitati ako se ima priliku. Ali ono osnovno što je, da sad ne opisujem taj cijeli proces koji je vrlo fascinantan, je rečeno sljedeće. I na čemu je zasnovana vojna doktrina Reichswehra. Dakle, ratovanje neće biti pozicionalno nego manevarsko. Mora postojati uska suradnja različitih grana i službi u izvođenju borbenih operacija. To je ono načelo kombiniranog naoružanja. To je organizacija vojnih postrojbi koja se kombinira i koordinira taktičko i operativno djelovanje postrojbi opremljenih različitim oružanim sustavima. Koncepcija nije bila nova, ali Von Sekt je tu doslovce rekao mi moramo sad razvijati vojsku, naše pješačke, topničke i oklopne postrojbe, uz tim da one od samog početka se razvijaju kao integralni dio cijeline, a kao ne kao odvojene grane koje se onda trebaju prisiljavati da surađuju. Dakle, to je bilo decentralizacija zapovijedanja i posebno poticanje ne samo časnika nego i dočasnika da stalno ocjenjuju situaciju na bojištu i donose odluke na temelju te procjene. I to se sve trebalo odraziti u sustav edukacije i uvježbavanja, pri čemu su se u uvježbavanju snaga trebali ispitati svi novi koncepti. Ne zato ono da se pokuša reći, ovaj koncept je dobar, sad ćemo i tako, nego ajdemo da vidimo koji valja, koji ne valja. Kad se vide njemački manevri od 22. nadalje, to su jednostavno bilo ispitivanje, dobacivanje koncepata koji nisu, što se vidjelo da ne radi u praksi, krvavo se brisalo i pokušavalo se sa novim. Dakle, sva predložena rješenja bila su isprobana u praksi i tako je, dakle, vojno pravilo 487, to je zapravo osnova njemačke doktrine, donesene 21. i 23. godine, je zapravo postavila temelje. Sve ovo načela koje sam naveo, ono je postavilo i ona su se počela razrađivati. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. I sljedećeg četvrtka govorit ćemo o razlozima francuskog poraza iz svibnja i lipnja 1940. Povijest četvrtkom za vas su napravili glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Ivan Kojundić, emisiju snimio Miroslav Šeba, uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja. Des reflets changeants sous la pluie. La mer, au ciel d'été, confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie. La mer qu'on va danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer, au ciel d'été, confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées.